Film Piknik o dječaku koji odlazi u posjet ocu u zatvor prije 3 mjeseca premijeru je imao na Berlinaleu, a sad je Juri Pavloviću i Luki Venturinu donio Grand Prix na 24. danima hrvatskog filma, kao i nagradu za najbolje glumce. Za oca sam odlučio izabrati sjajnog bosanskog glumca Aleksandra Seksana, a dok sam za ulogu sina odabrao jednog nevjerovatno talentiranog mladog čovjeka, Emira Mužića, kojem je to naravno bila prva uloga u životu. Film ima sad svoj nekakav budžet od oko 60.000 eura, pa tako da smo uspjeli pokriti i već sve troškove i isplatiti ekipu u konačnici. U ovom nizu mladih autora koji očito preuzimaju domaći film je i već nagrađivana Hana Jušić. Ovaj put za režiju kratkog filma Da je kuća dobra i Vuk bi je imao. Ovo je prvi put da sam dobila nagradu od žirija dana, znači za najbolju režiju. Eto, hvala žiriju. I filmski su kritičari rekli svoje, dodijelivši Oktavijana u 5 kategorija. Kokoški une Gunjak za najbolji igrani film. Veruda, film o Bojanu Igora Bezinovića, sniman u produkciji HRT-a, najbolji je dokumentarac, a zanimljiv estonsko-hrvatski dvojac slavi u kategoriji animiranog. Ovo je moj 7. kratki film, istodobno najsmješniji sadržajem, ali i najozbiljniji načinom rada. Ona uglavnom radi sama i sa vrlo malo scenarija ili gotovo bez scenarija. Ovaj put smo pokušali stvarno napraviti priču i razvijali smo je jedno pola godine. Nagrađeni su još i namjenski i eksperimentalni filmovi, dok je publika svoj glas dala filmu Razred redateljice Vesne Čudić, ujedno dobitnice nagrade za etiku i ljudska prava. Ono što smo do sad mogli vidjeti na ovom festivalu mogli bi uskoro i u nezavisnim kinima.